Kanada, nekada simbol modernog svijeta, je pod vodstvom vaše kvaziliberalne čizme proteklih mjeseci postala simbol kršenja temeljnih ljudskih prava i građanskih sloboda. Gledali smo kako konjima gaze žene, kako samohranim roditeljima blokirate bankovne račune da ne mogu platiti djeci školovanje, da ne mogu platiti lijekove, da ne mogu platiti račune za struju i vodu, da ne mogu platiti rate kredita za svoje domove. Za vas su to možda liberalne metode. Međutim, za mnoge građane svijeta to je diktatura najgore vrste. Budite uvjereni da građani svijeta, udruženi, mogu zaustaviti